Pozdrav ljudi, u ovom klipu ću vam pokazati kako da skinete neku pjesmu sa YouTube-a na vaš telefon. Vrlo je lagano, ali ima onih koji to ne znaju pa hoću da pokažem. Znači, odete na vaš YouTube i upišete koju pjesmu hoćete da skinete. Evo ja ću Kraljevi grada. Uniđete u pjesmu i kliknete na ovu kao neku strelicu, gore desno. I kliknute kopiraj URL. Kada ste kopirali URL, odete na vaš i upišete MP3 konverter. Evo ga. I tu zalijepite onaj URL. I kliknute konvert video. I download. Evo, preuzimanje je gotovo. Samo da nađem pjesmu. Evo je. Eto, kao što vidite, radi. I to bi bilo to. I vidimo se do idućeg klipa. Pozdrav.